Nalazimo se na gradilištu tvrtke Agrovelebit. Radi se o projektu rekonstrukcije skladišta krumpira. Projekt iznosi investicije 12 miliona kuna. Projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije programa Ruralni razvoj sa 7,5 miliona kuna, ostatak sredstava je od banke i vlastita sredstva. Ovom investicijom tvrtka Agrovelebit će značajno modernizirati svoje poslovanje kroz suvremeno skladište krumpira koje će nam omogućiti skladištenje krumpira tokom cijele godine, gdje ćemo moći produžiti prisustvo na tržištu sa krumpirom, a i bit ćemo u biti jedini takav logistički centar južnije od Zagreba. Znači, nama je cilj, osim za vlastite potrebe, za potrebe vlastite proizvodnje, ovaj objekt koristiti i za širenje kooperacije. Inače, ovaj projekt provodimo također i u partnerstvu sa OPG-om, odnosno poljoprivrednim gospodarstvom Oranica iz Oštarija. To su nam i poslovni partner, gdje ćemo jedan dio njihove proizvodnje skladištiti u ovome skladištu.